idemo sada do tužalaca. Počeo je već tradicionalni malo ovo vrijeme. Vjerujem da je tamo u našem Vanji Turković. Vlado, čujemo se. Evo, čujemo se Ante, mi smo iz Zagreba otišli do Križevaca, nekih 45 minuta u sportsko mjesto u Križevce gdje se uvijek nešto zanimljivo događa. Od onih sjetimo se polumaratona križevačkog, tu je odličan ženski rukomet, muška košarka, a već nekoliko godina fenomenalno nastupaju i malo nogometaši. Ja imam jednog sugovornika, nekada vrhunskog suca, danas je ostao isto u nogometu, brine se za križevački malo nogomet. Kova, prije svega dobar dan i kakva je situacija u Križevcima? Evo, ponovno smo ovdje, ponovno smo s vama. Dobar dan, evo 17. puta za redom križevački malo nogometni turnir. Križevačka dvorana postaje poprište i okupljalište najboljih malonogometaša iz ovog dijela Hrvatske. Reci mi, do sad jeste li dosegli onu brojku koja je bila prošle godine, jeste li bolji nešto? Pa znači 44 malo nogometne ekipe se okupilo ove godine u glavnom turniru. Imamo 16 ekipa koje će ove godine po prvi puta u okviru našeg turnira igrati mini nogometnu ligu, odnosno završnicu kupa i završnicu prvenstva mini nogometne lige Dobrosusjedski odnosi. Plus 16, tradicionalno 16 ekipa pionira U14 koji također igraju svoje prvenstvo unutar našeg turnira. Uz tu mini nogometnu ligu, naravno, ne dolaze samo ekipe iz Križevaca i okolice. Križevački turnir poznat je da ovdje dolaze sve najbolje malo nogometne ekipe. Naravno, sve nogometne ekipe koje su prošle godine igrale tu među 16 najboljih i ove godine su tu, s tim da imamo još dodatno novih ekipa iz Zagreba, iz Vrbovca i ovdje okolnih mjesta, Koprivnica, Bjelovar, Čazma, Križ, Daruvar i tako dalje. Igrat će se 11 dana po grupama, 11 grupa sa 4 ekipe, 66 utakmica, a nakon toga 32 najsretnije, najuspješnije, najbolje krenut će u razigravanje koje počinje 2. siječnja. Dobro, za sad hvala. Ja idem polako polu kružno, s desne strane je predsjednik nogometnog kluba Križevci. Poštovanje, Bog. Drago mi je. Poštovanje, Damir. Bog. Čujemo da od ove godine Kovaj proširio lepezu svojih prijatelja, pomagača, pa se tako uključio nogometni klub Križevci. Kako, na koji način? Pa je, evo, ja mislim da je to i prirodno da nogometni klub Križevci bude nosioc ovakve jedne priredbe u gradu Križevcima. Nama je to sigurno jedna velika obaveza, ali isto tako jedno veliko zadovoljstvo i jedna čast. Nemamo mi tu kaj puno izmišljati. Kova je sve ove godine taj turnir doveo na jedan takav nivo da mi moramo samo nastaviti raditi kako se radilo i do sad i to je to. Svi spominju zagrebačku kutiju Šibica koja naravno već ima veliku tradiciju. Vi ste tu negdje blizu, uvijek ste korak do njih. Sve ekipe s kutije vole dolaziti u Križevce. A jasno, sigurno 20, čak 25 i do 30 ekipa koje gledamo na kutiji Šibica svake godine dolaze i nama ovdje u Križevce i sigurno da nam je to jedno veliko zadovoljstvo da takvu kvalitetu nogometa možemo gledati i u Križevcima. To je jedna od najvećih priredbi koja se događa kod nas u gradu kroz cijelu godinu. Sigurno da nema većih priredbi. Križevci su od nekad grad nogometa i sigurno da gledatelji vole pogledati majstore malog nogometa na našem parketu. Super, hvala ti. Hvala. A ja sad idem do svoje kolegice, kolegice Sare, koja je skoro putem zaspala. Trebalo nam je 45 minuta do Križevaca, jel tako, Sara? I šta smo pjevali putem? Daj da čujem. Nećeš reći. Dobro, nema veze, nema veze. Evo, toliko za ovo javljanje iz Križevaca. Kolegica mi nije raspoložena, ali vraćamo se put Zagreba.